Samo ako smo na vrijeme upozoreni, možemo se zaštititi. Vaša sigurnost je u vašim rukama. Na vašem telefonu. Opasnost od poplave. Nađete li se u ugroženom području, u opasnosti za život ili imovinu, stiže poruka upozorenja od 112 s uputama i savjetima. 112, s vama smo gdje god bili. Sustav ranog upozoravanja i upravljanja krizama. Upozoren, spašen.